Iran je jasno dao do znanja da će odgovoriti na, kako je rekao, agresiju na njihov konzulat u sirijskom glavnom gradu Damasku. Iransko vijeće za nacionalnu sigurnost održalo je sastanak nekoliko sati nakon napada, te obećalo da će odgovoriti na ova dešavanja. Iranski predsjednik je također spominjao kazne za počinioce, ali nisu rekli kakav će konkretno odgovor biti, hoće li gađati Izrael i time rizikovati da se proširi konflikt u regiji. Ne zna se hoće li izvesti napad na izraelske ambasade u drugim zemljama ili pak američku vojnu imovinu u regiji. Iranski ministar vanjskih poslova u svom saopćenju je okrivio američku vladu za podršku Izraelu, rekavši da su im dali odriješene ruke da rade ono što žele. Poslao je poruku da se Sjedinjene Američke Države moraju smatrati odgovornima za ova dešavanja.